Jučerašnji dan je ponovno pokazao kako funkcionira europska politika i Europski parlament. Iako mi zastupnici nismo dobili nikakav dokument ili barem usmeno obrazloženje što se to događa u korupcijskom skandalu socijalista u Europskom parlamentu, mi smo jučer glasali o razrješenju potpredsjednice parlamenta. Glasali smo kao guske o magli o pitanju u kojem nismo raspolagali niti jednom činjenicom osim medijskih špekulacija. 625 zastupnika je glasalo za. Dva je bilo suzdržano i ja sam glasao protiv. Iako se u parlamentu svaki dan temeljna ljudska prava spominju barem 1000 puta, jučer su na trenutak gotovo svi zaboravili da Europska konvencija o zaštiti ljudskih prava i temeljnih sloboda u članku 6 propisuje da svatko se mora smatrati nevinim dok mu se u sudskom postupku ne dokaže krivnja. Jučer je sve ličilo više na linč nego na razborito odlučivanje temeljem prava i činjenice. Postoji li korupcija u Europskom parlamentu? Uvjeren sam da je korupcija, nažalost, temelj brojnih odluka parlamenta, pogotovo u pitanjima pandemije COVID-19, energije i ratova. Čudio sam se kako je moguće da brojni zastupnici stalno ponavljaju cijepi se, misli na druge, zagovaraju lockdown, nošenje maski, iako za te tvrdnje nisu postojale, niti danas postoje bilo kakve činjenice i dokazi, upravo suprotno. Danas sa sigurnošću znamo da cjepiva nisu nikada ispitivana na prijenos virusa na druge osobe, i da jeftine maske štite od zaraze virusom, jednako kao što i nogometna mreža na prozoru spriječava ulazak insekata u naše kuće. U Europskom parlamentu postoje takozvani službeni lobisti koji imaju odobrenje Europske komisije i vodstva Europarlamenta da nagovaraju zastupnike da prihvate i zagovaraju interese njihovih industrija. Među njima su naravno Pfizer, Moderna i svi ostala, odnosno cjelokupna farmakoekipa. Upišeš se u registar i legalno nagovaraš zastupnike. Ljudi moji, pa je li to moguće? Europska unija je načelno dobra ideja, ali sadašnje vodstvo Europske unije vodi nas, nažalost, u propast.